poštovani obitelji i prijatelji našeg Miroslava Ćira Blaževića. Svi zajedno smo do zadnjeg trenutka tražili iskre nade u njegovom smješku koji ga nije napuštao ni do samog kraja. Nažalost, sudbina je htjela drugačije. Bolna srca i velike tuzi primili smo vijest da nas je naš dragi prijatelj, nogometni virtuoz Miroslav Ćiro Blažević zauvijek napustio i to dan je svoga 88. rođendana. Otišao je maestro koji je s plavnim i materijalnim orkestrom skladao nezaboravne simfonije. Osvajač Dinamova nezaboravnog naslova prvaka iz 1982. godine, kovač prve velike bronce na svjetskom prvenstvu 1998. stvaratelj kulta hrvatske reprezentacije, graditelj temelja na koje su se naslonili kasniji veličanstveni rezultati hrvatskog nogometa. Jedini je trener koji je s Dinamom osvojio naslov prvaka u bivšoj saveznoj ligi i u HNL. Jedini je trener koji je osvojio kup u doba bivše države i u samostalnoj Hrvatskoj.